Dobro vam večer, dragi gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik. Ja sam Mario Lipovšek. Dobra večer, on je Mario Lipovšek. Iz današnjeg Dnevnika izvajamo. Festival Melodije Istre i Kvarnera od 18. do 24. lipnja u 4 grada i jednoj općini. Prva festivalska večer Mika u Rijeci, Europskoj prijestolnici kulture 2020. Jubilarna 20. sportska manifestacija Homo si teć masovno pretrčala Rijeku. Dobro vam večer, dragi Mikovci i svi koji ćete to postati. Prvi Dnevnik, informativnu kartolinu Festivala Melodije Istre i Kvarnera, započinjemo vješću kako će raspjevana karavana svoju turneju započeti u svojoj matičnoj luci, u Rijeci. Krenut će, vjerovali ili ne, ni autobusom, ni brodom, ni vlakom, ni avionom. Krenut će hodeć. Naime, Mik svoju prvu festivalsku večer upriličuje ispod gradske ure rodnemu Rijeke. I to u subotu 18. lipnja. A kud Mikovce put vodi nakon nastupa u gradu na Riječini, kazat će nam i direktor festivala, gospodin Andrej Baša. Evo, nakon Rijeke i Riječkog Korza, nedjelju 19. lipnja, mi odlazimo u Opatiju. I to na ljetnu pozornicu. Iza toga u ponedjeljak 20. lipnja smo u Puntu. U utorak je nakon toga pauza, ekipa odmara. U srijedu 22. smo u gradu Kastvu, a 23. i 24. smo u Umagu u Istri, s tim da je 23. generalka, a 24. je veliko finale. A kakva je ovogodišnja konkurencija, direktore? Festival ima opet puno mladih izvođača, svježih imena, talentiranih, a uz to imat ćemo priliku vidjeti i slušati i prokušana imena mikovska koje publika voli i očekuje. Festival Melodije Istre i Kvarnera, baš kao i ovaj kraj, štuje i gaji multikulturalnost. Da, iako je u početku MIK bio jedan drugi tip festivala, on je bio u početku 64. 65. jedna vrsta imitacija drugih festivala koje su bili popularne u to vrijeme, to je bila Opatija, Zagreb, Split. Tek je 1966. pobjedom Bokalete Nela Milotija, gdje je prvi put potrebljen na pravi način istarski melos i izrazi na čakavskom, ne do kraja. Pobjedom te pjesme pokazalo se što publika želi mikovska. Naravno, i organizatori su shvatili i sazreli i vidjeli vremenom što treba Miku, pa imamo jednu situaciju nasljeđivanja jedne kulture od prije koja je u ovom kraju bila. Uvrštene su italijanske pjesme na dijalektu, a to je, iza toga ima festival možda čak daleko prije toga jedan početak u jednom drugom festivalu. Ovdje je već bio 1899. Canzoni Fiumane, koji je do Prvog svjetskog rata bio, koji je radio među osnovima i autor Ivan Zajc. A ta možda srednja mitteleuropska kultura i tog duha, načina razmišljanja u Istri, Primorju, nastavio je MIK kasnije, naročito u 70. godinima, 80. da bi to nastavio u velikom zamahu 90. do današnjeg dana. MIK naravno svake godine se pomalo mijenja, prilagođava se vremenima, a u ovom dobu globalizacije, novih tehnologija gdje su ljudi pomalo traže u svemu, MIK je zadržao onu čvrstu notu tradicije i prije svega teži opet na novi način, osvježen sa novim idejama, držati ono što je pravo autohtono, ali opet kažem u modernom duhu. Baša, hvala lijepa i vidimo se na MIK-u. A mi moramo partiti, poštovani gledatelji. A kako najbolje nego uz Partencu? Prva nagrada stručnog žirija na prošlogodišnjem MIK-u. Još samo jedan običaj.
Hvala vam puno. Robert? Mario, Rijeka, grad koji je najviše puta bio domaćin finala Mika, a i Mik mu je najviše puta finalno pjevao, neraskidivim su vezama vezani još od davne 1964. godine. Što o tome kaže prvi čovjek grada koji teče, Vojko Obersnel, saznaćemo iz prve ruke. Mik ove godine kreće iz Rijeke, iz njegove matične luke iz koje je krenuo davne 64. a nije tajna da se Mik i Rijeka vole javno. Točno, dakle, Mik je krenuo na svoje plovidbe upravo iz Rijeke pred više od 50 godina, a ove godine će Mikova karavana također krenuti iz Rijeke 18. lipnja. Vjerujem da će ta plovidba ovogodišnja biti uspješna kao što je to bilo i u svim ovim prethodnim godinama. Mik i taj naš čakavski izričaj je dugogodišnja tradicija ovog kraja, a upravo na toj tradiciji, ali i otvaranjem nekih novih ideja, nekih novih razmišljanja, promišljali smo i riječku kandidaturu za Europsku predstavnicu kulture i sigurno je da će i Mik sa svojom tradicijom 2020. biti značajno događanje u okviru svega onoga što će Rijeka moći ponuditi Europi kao Europska prijestolnica kulture. Che bel uomo. Che bella donna. Che bella donna. Fiumana. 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 Che se? Che se? Che bella donna. Che bella donna. Che bella donna. Fiumana, Fiumana, Fiumana. Alcava najlepše grade na svete, usalja tebe. Rijeka je 24. ožujka dobila veliko priznanje. U oštoj konkurenciji izborila je titulu Europske prijestolnice kulture 2020. godine. Koliko truda i rada stoji iza te titule, doznaje naš leteći terenski reporter Borna Šmer. A s nama je pročelnik za kulturu grada Rijeke, gospodin Ivan Šarar, koji će nam nešto više reći o uspješnoj kandidaturi i tituli koju smo dobili za Europsku prijestolnicu kulture 2020. godine. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Pa evo, kandidatura je bila uspješna, sad imamo 4 godine da i titula bude uspješna. S obzirom na dobre pripreme i do sad postignuti uspjeh, mislim da ćemo znati se nositi sa tim problemom. Duge 3 godine smo radili na kandidaturi, jako puno ljudi, kad govorim puno, mislim na nekoliko stotina koji su ozbiljan doprinos dali u projektu. I sad imamo stvarno veliku priliku da se kroz zapravo službeno najveći mogući kulturni projekt unutar Europske unije da se predstavimo inozemnoj publici. Ali ono što je meni nekako i profesionalno i osobno bitnije, da zapravo sami sebe malo više naučimo voliti i poštivati kroz taj projekt, jer bismo poznati po tome da damo najbolje od sebe kad se trebamo predstaviti nekom izvana. Reakcije su dobre, ljudima se radi, ljudi su zainteresirani, svi oni koji su sudjelovali i do sada u procesu i neki drugi, zato što zna se da uspjesi privlače razne interesente. Ja mislim da će to jako unaprijediti riječ kulturnu i kreativnu scenu, ali da će posljedice se osjetiti daleko izvan nje. Neću sad ulaziti u nekakve brojke šta očekujemo što se tiče turizma i sličnog, zato što to uvijek budu neke političke spekulacije, mislim da je to neozbiljno, ali mislim da imamo stvarno super priliku i koliko se budemo potrudili, toliko će nam 2021. biti super. Hvala Borna. Ja sam Mario Lipovšek-Batifjaka. On je Mario Lipovšek-Batifjaka. I moja nona je sušačanka. Ča nisi rekao pranona? Dobro, pranona. Sušačanka, moja nona. Pranona. Sušačanka.
U skladu s titulom koju će Rijeka ponijeti za 4 godine, ovih dana je Trsat dobio ogranak gradske biblioteke. Veselje Trsačana, ali i Sušačana, bilo je veliko. Biće još i veće kad završe svi započeti radovi, a Rijeka je u posljednjih godinu dana uistinu veliko gradilište. A što se to promijenilo i napravilo u gradu Rijeci, reći će nam Vojko Obersnel, gradonačelnik grada koji teče. Pa dakle, gospodin Obersnel, što se to sve napravilo, a puno je toga? Pa točno je, puno je toga. Evo, reću samo da imamo jedan prekrasan nogometni kamp na Rujevici na kojem evo uspješno igra naša voljena Rijeka. Uređen je Koblerov trg, uređen je Principi u samom centru grada. Položeni su kilometri i kilometri nove kanalizacijske mreže i plinske mreže. A evo upravo ovdje na Trsatu gdje se nalazimo intenzivno se završavaju objekti namijenjeni za smještaj studenata koji će u funkciji biti već u 7. mjesecu kad će ugostiti svoje prve goste, a to će biti studenti koji su došli u Rijeku na Europske sveučilišne igre. Hvala gradonačelniku, a mi se vraćamo opet tebi, Mario. Borna hvala. Roberte? Mario, u Rijeci se radi i gradi, ali i zabavlja. Poznata je po brojnim manifestacijama koje se odvijaju i pričaju o riječkom jučer, danas i sutra. Rijeka iz dana u dan postaje grad koji nije samo točka na nečijem turističkom proputovanju, već grad u kojeg se dolazi s namjerom. Broj posjeta i noćenja raste, a samim tim i riječki smještajni kapaciteti. Prilog koji slijedi govori o Rijeci koja, baš kao i Mik, spaja tradiciju i urbanost. Rijeka iz godine u godinu broji sve više turisti, a na to s pravom mora biti ponosan i direktor turističke zajednice Petar Skarpa. Dobar dan. Podatak da se broj turista iz leta u leto menja i to naravno u plus, pretpostavljam da vas onako čini ponosnim. Pa u svakom slučaju, iz godine u godinu sve više rastemo. Evo, u 2 godine smo praktički povećali broj noćenja za 50%, što je zaista dobar rezultat. I veseli nas što evo i ovu godinu smo započeli sa rastom od 20%, što znači da praktički nastavljamo taj trend i vjerujemo da ćemo završiti godinu također opet u plusu od 20% i to je zaista odličan rezultat za grad Rijeku. Svakog dana zapravo vidimo sve veći broj smještajnih kapaciteta, dakle hostela, bed and breakfasta, i to veseli sve Riječane, ali mamac za turiste su brojne manifestacije. Među inima su i sportske igre kojima će Rijeka biti vrlo skoro domaćin. Pa tako, evo, sveučilišne sportske igre su jedan izuzetni promotor Rijeke i Zagreba, obzirom da su zajedno organizatori. Ja vjerujem da će od tih mladih ljudi koji će doći u Rijeku, bez obzira o kojem se sportu radi, vjerujem vratiti se u Rijeku, zaljubiti se u Rijeku, popiti riječku vodu i vratiti se u Rijeku ponovo, i da ćemo kroz upravo tu promociju koju ćemo dobiti kroz sportske igre dobiti i dalje nastaviti daljnji rast turista na području grada Rijeke. U našem gradu, točnije ovom akvatoriju, za pretpostaviti da će biti nekakvi vodeni sportovi? Pa u svakom slučaju tu su prvenstveno plivanje, ali bez obzira na vrstu sporta, ja vjerujem da svako ko dođe u Rijeku, ko dođe na Trsat, u novo uređene smještene kapacitete koji su napravljeni upravo zbog sveučilišnih sportskih igara, da će biti više nego zadovoljan. Sve je novo, sve je podređeno njima i vjerujem da sa našim sportskim objektima koji su također svi u jako dobrom stanju, da će svi biti više zadovoljni i da će to biti jedan dobar adu da se vrate ponovo u Rijeku. A mi ćemo onda ove sportske igre zaokružiti s jednom lijepom pričom. Kad se već svi ti sportaši uživati u plavetnilu našeg mora, onda ćemo mi zaploviti s jednom malom barkom. Jedna jedina i neponovljiva Žlahtina Toljanić, gospoja među žlahtinama.
Festival Melodije Istre i Kvarnera utemeljen je 1964. godine kao natječaj Melodije Kvarnera, a 1969. nazvan je svojim današnjim imenom. Istarsku ljestvicu, kao i narječja Istre, Kvarnera i sjeverno-jadranskih otoka, njeguje već 52 godine, i to otiskujući se spomenutim krajevima svakog lipnja u godini kao svojevrsni raspjevani vjesnik ljeta. Prije dvije godine velebnim je koncertom u HNK Ivana Plemenitog Zajca proslavio 50. rođendan. Bila je to večer za pamćenje i za sjećanje. Večer u kojoj se u trosatnom programu odvrtio cijeli mikovski film. U gledalištu sve generacije, a jaza ni u primisli. Zašto mik toliko duboko i uporno stanuje u srcu svog zavičaja? Zašto traje i opstaje, pitanja su kojima smo u naš izdvojeni mikovski studio, onaj za van, obasuli Dijanu Grgurić, doktoricu znanosti o glazbi, muzikologinju, stručnjakinju za popularnu glazbu, ali i stručnjakinju za povijest glazbe Rijeke i okolice, te omiljenu profesoricu studenata kulturalnih studija Riječkog sveučilišta. A osim svih znanstvenih radova kojima se do sada bavila, Dijana Grgurić se i sa stručnog aspekta pozabavila i sa melodijama Istre i Kvarnera, koji su, onako sad ću ja to laički staviti, pa fenomen. Rijetki su festivali koji traju tako dugo, ali da bi nešto tako dugo trajalo, pretpostavljam da treba negdje postojati neko vrelo iz kojeg se crpi sva ta energija. Apsolutno da je tako, jer ono što popularna glazba kao dio pop, kao dominantni dio popularne kulture zapravo ima, a to je da ona zapravo duboko čuči u ljudima. Ona je jedan jako zanimljivi medij kroz koji se ljudi identificiraju i zapravo uče disati, ja bih rekla uče živjeti na određenom prostoru na kojem se nalaze. I svu tu zapravo neku svoju formativnu snagu sebe kao osobe vrlo često se događa da crpe upravo iz popularne kulture, odnosno popularne glazbe. U tom smislu, ja kad sam se bavila mikom i proučavala zapravo mikovske pjesme kroz prizmu identiteta ovoga kraja, onda sam zapravo shvatila i došla do teze da je vrlo logično što mik toliko dugo vremena, već desetljećima ovdje traje i ima svoju publiku, bez obzira o tome što mi govorili, da li je ta publika ove generacije ili one generacije, ali je činjenica da sa opstajanjem mika je zapravo glazbeno iskustvo ovoga kraja pretočeno u mik. I upravo to njegovanje s jedne strane čakavštine kao jednog dijalektalnog, lokalnog izraza i zajedno sa time i primorsko-istarske, odnosno istarsko-primorske tradicijske glazbe, a s druge strane opet i njegovanje fjumanstva, odnosno jedne kulture koja je ovdje imala svoje iskustvo, također čini zapravo taj mik posebnim i na neki način vrlo zanimljivom glazbenom praksom koja se dešava na ovim prostorima. Osim kroz jezik, dakle dijalekta, što čakavski, što talijanski, fjumanski, no i u glazbenom smislu tu ima traga zapravo i malo tog istarskog melosa, ali i onog, neću reći belkanta, ali možda Sanrema koji smo ovdje mi već uzeli kao da je to naše. Kao da je to naše, ali da, vidite, ja bi sad isto tako malo ovdje intervenirala pa bih rekla da previše upotrebljavamo riječ istarska ljestvica, a zapravo mislim da bi bilo ispravnije govoriti tradicijska glazba. Jer tradicijska glazba je nešto što je puno šire od same istarske ljestvice. Osim toga, mi ovdje baš ako ih hoćemo imamo varijantu primorsko-istarske ljestvice, ako ćemo po Matetiću. Zapravo sve je to na neki način u suodnosu sa kanconetom, upravo talijanskom formom, glazbenom formom koja je de facto originalna ili autentična talijanska forma, koja je ovdje, ovo što ste vi rekli, zapravo također našla svoje stanište, da tako kažem, na kojemu ono funkcionira, ali u suodnosu sa ovim ovdje izričajima. Utoliko je taj multikulturalni pristup mika vrlo zanimljiv upravo zato što reflektira ovu kulturu ovih ovdje područja. Nisem zna da je sam pusta, nisem zna će tebe sedi znaše isti kamer.
sada sport i glazba. On je Mario Lipovšek i javlja se Drito Skorza. Mario? Reka ni samo gradki voli Miki, voli kantat svoje domaćeća, već i voli sport. A dokaz ovemu je zapravo i manifestacija Homo si teće. Kroz reku je proteklo kaba ljudi, meni njimi i neki Mikovci, neka znana imena, a neka kad je morda za ko leto bit isto tako na pozornice Mika. Ni na drugo, dok sam ja više za varijatu Homo si leć, vi uživajte u Homo si teć. Ko sam stoji jedan korak učinit ću ja. Evo, živ sam i zdrav i nisam četveronoške došao, još uvijek me drže ovoga noge, bilo je malo bolova prije nešto u koljenima, ali valjda ću do Mika izdržati ovoga za sve ove koreografije koje moramo početi spremati uskoro. 800 metri, 800 metri, 800 metri. O, s nama je i Sergej Drekser, dugogodišnji fotoreporter Novog lista i dugogodišnji fotoreporter Mika u službi Novog lista. Sergej, koliko je vremena trebalo da istrčiš pomak? 2.08. Tvoj osobni rekord? Da, 12 sekundi sam skinuo osobni. 12 minuta sam brže nego osobni. Znači li to da ćeš ovo lipnja za Nikolskom karavanom na pješke? Pa ove bliže gradove mogu. Ne pješke, nego trčeći ako treba. Sergej, koja te Mikovska uspješnica najviše motivirala dok si trčao polumaraton? Pa zami me sobom sakamo do cilja. Rijeka, osim festivala Melodije Istre i Kvarnera, ima još jednu manifestaciju čvrstog tradicijskog korijena. Riječ je o Riječkom karnevalu, kojim će 2020. godine biti otvorena i zatvorena godina u kojoj će Rijeka biti europska prijestolnica kulture. Riječki je karneval uvršten u sam vrh svjetskih top događanja, proglašen manifestacijom koju svatko tko imalo drži do sebe ne bi smio propustiti. A što se u Rijeci u vrijeme karnevala zbiva, teško je prepričati. On se treba doživjeti, baš kao i Mik koji u te karnevalske dane svira punom forcom. Da je tomu tako, da Riječki karneval i Mik imaju onu iskonsku i osjećajnu vezu, potvrđuje naš sljedeći prilog. Upravo tako, Roberte, a tko bi nam mogao više reći o samom karnevalu nego prvi čovjek Riječkog karnevala, Anton Škrobonja ili svima poznati kao meštar Toni. Meštre, Melodije Istre i Kvarnera kao i karneval baštine istu tradiciju, baštine ono što je naše izvorno. Pa sigurno baštine, to je naša tradicija, to je naša najljepša beseda, najljepša kancona koju moramo čuti u ovom našem kraju. A i poveznica je jako, jako vela. Evo, recimo ako gledamo od našega Duleta, ki je Iva Mike jedan od najboljih pjevača, da ne govorimo i gradonačelnik karnevalski u Opatije. Karneval je ono ča povezuje svi skupa nas, da ne kažem da svi ljudi ki dolaze na karneval sigurno su glavni i prvi posjetioci na i ovom našem najljepšem Miku. Poveznica između Mika i karnevala ide korak dalje, tu su i četiri hostese koje su sve bivše kraljice Riječkog karnevala. Pa sigurno, evo, treba njih stvarno spomenuti, četiri najljepša bisera našega karnevala, to su četiri kraljice Riječkog karnevala, koje su i ove godine hostese na Mike. Evo, to je stvarno jedna lipa stvar da se uključe ta mladost i ta lipota na Miku. Meštre, koja je vaša najdraža pjesma s Mika? Pa sigurno ako se ćepamo karnevala, onda je Neš za popido bro, a to je Aldo Galeaci sa njegovom najboljom i najboljom pjesmom Lipo vino pit. Robi, mislim da je onda najbolje da mi to i čujemo. Nije ni čudo da je tebe prozvao kad se priča i pjeva o vinu. Ja sam Mario Lipovšek Batifjaka i Lipo je vino pit. Lipo, hey, lipo, hey, lipo je vino pit, a još je lipše Neš. Ma još je lipše nešto, što je lipo, lipo, lipo vino pit, a još je lipše nešto, pa ča, ma, ma.
MIK je oduvijek poznat i prepoznat kao festival koji svoja vrata tradicionalno otvara novim idejama, ali i mladim ljudima. Zašto gledaš mene? I ove godine nastavlja suradnju s učenicima Opatijske ugostiteljske škole koji su smislili koktejl za svaki grad ili općinu koji će ugostiti raspjevanu karavanu. Riječki se zove Morčić. A kako ga napraviti i što u njega staviti, otkriće nam naš Morčić Mario Lipovšek Batifjaka. A u današnjem dnevniku imamo jedno malo iznenađenje. S razlogom smo doputovali do ugostiteljske škole u Opatiji, gdje će nam učenici drugog razreda, naravno pod mentorstvom profesorice Vilme Krivokuće, predstaviti jednu zanimljivu priču, dakle vezanu uz koktele koji su dobro povezali sa domaćinima ovogodišnjeg Mika. Tako je. Prvi grad koji smo odabrali, to je bilo Rijeka. I za Rijeku smo pripremili jedan recept koktela koji se zove Morčić. Budući da je Morčić suvenir grada Rijeke, mi smo i kreirali takav koktel. Znači, ono apsolutno ide sve na bijelu boju, na mene otprilike. Šalu na stranu. Dakle, Morčić, dali smo nekako onda tamne, crne tonove. Tako je. Dakle, Morčić je tamne boje, ima zlatan odsjaj i ima jednu kandiranu trešnju. Sastav je metaksa kao grčki brandy, zatim ide kakao tamni liker i ide zlatni prah. I na čašu kao dekoracija ide kandirana crvena trešnja. E sad, dok smo mi opisali ovaj koktel, najbolje ćete isti osjetiti kad ga jednog dana kušate, a možda je prava adresa upravo ta. Dođite na Mik u Rijeku. Vremenska prognoza. Vremenska prognoza za Rijeku i okolicu. U Rijeci je svakako vrijeme za Mik. Očekuje se pljusak nota, navala akorda i sve puno dura. Jedino što ne očekujemo je Alen Polić. On je Mario Lipovšek Batifjaka. A vi ste gledali Dnevnik. Doviđenja.